U gradu Dubrovniku redovito gospodin Željko Raguž, gradski vijećnik iz redova Dustre, pokreće pitanje rada i funkcioniranja turističkih zajednica. Nije bio ovo izoliran slučaj na prethodnoj sjednici gradskog vijeća, govorio je on to i više puta i u našem mediju i kroz druge medije. Kako vi gledate na ove kritike s posljednje sjednice gradskog vijeća? Mislim čak da ste kratko se i osvrnuli na njih, ne diraju vas. Pa mislim, kako meni je više smetalo to što su se moji ljudi uznemirili. Ozbiljno, u vas, u odjeljima. Tako je, jer postoje ljudi, bez obzira ko što misli, koji rade u turističkoj zajednici i koji predano rade i smeta im kaj se na nekakav način koji nije dovoljno argumentiran blati. Ja mislim da je gospodin Vičan tu bio najbliži tragu onoga što... A dobro, gospodin Vičan je rekao, to sam zapisala, da su turističke zajednice parafiskalna lešina. On je bio tu najžešći. Ja mislim na njegov prvi dio. Aha, bez ovog parafiskalna lešina. Ne bi bio toliko oštar kao što je bio on. Međutim, je činjenica da su turističke zajednice pod zakonom o turističkim zajednicama koji je donesen od ministarstva, od vlade Republike Hrvatske, ministarstva turističke u Zagrebu. Znači, ja sam uvijek za otvorenost, uvijek sam za objašnjavanje i za razgovore i ja apsolutno nemam nikakav problem poći na gradsko vijeće, ali bih volio da ljudi shvate, vaši gledatelji, da turistička zajednica u stvari na gradskom vijeću nema što raditi. Dakle, mi kad dođemo na vijeće i mi svakako ćemo dati odgovore kako se dogodi ta sjednica vijeća na sve što ih zanima. To je tematska sjednica gradskog vijeća koju oni traže. Međutim, kako vam rekao, volio bi da ljudi shvate da iza toga ne može biti nikakav rezultat. Jer momentalno u konstelaciji zvijezda u kojima živi Hrvatska turistička zajednica, lokalna turistička zajednica ili regionalna, nijedna jedinica lokalne samouprave nije nadležna da bi raspravljala o turističkoj zajednici. A zašto ih niste nazvali primjerice ovog gospodina Kristića kad ste čuli da on zahtjeva tu tematsku sjednicu? Pa mu rekli dobronamjerno, gospodine Kristić, evo samo da vam pojasnim, kao što pojašnjavate meni i gospođi Kusalo i ne znam, cjelokupnoj javnosti. Čujte, jednako kako je gradonačelnik grada Dubrovnika, predsjednik moga turističkog vijeća naše turističke zajednice, moja komunikacija s političarima i ljudima koji imaju veze s politikom ide samo na razini upravnih odjela grada i mi po potrebi na bilo kakvom projektu koji se zajednički radi surađujemo. Ja ne mislim da kao direktor turističke zajednice, koji je jedna apsolutno operativna uloga čovjeka koji vodi organizaciju s nekim ljudima i koji radi zadatke koji su mu propisani zakonom, da moram komunicirati s političarima. Ja nisam političar, ja nemam uopće razloga da bi nekom odgovarao na neke prozive. Pa mislim, nije da ne želim biti, nema potrebe. A što mislite što se krije iza ovih silnih prozivka gospodina Raguža? On stalno proziva turističku zajednicu. Čuju se razne varijante, ja ne bi o tome htio. Pa čuje se razne varijante. A kakve varijante su došle do vas? Pa evo, zašto bih ja ovdje dijelio? Ja ne mislim da je to moj posao. Aha, ne bi se htjeli podijeliti koje su to... Ja ne volim te tračeve i mene to uopće ne zanima. Kako je vam rekao, ja moram priznati ovako javno, iako možda to nije popularno, izbjegavam pratiti lokalne portale, jer jednostavno se razni komentari događaju iz razne situacije koje meni nije potreba slušati za očuvati svoj duševni mir. Da se ne uzrujate kad vidite neke negativne vijesti. Čujte, ja imam familiju sa troje djece i moram se brinuti o toj djeci, njihovoj školi i njihovome zdravlju. Dobro, ali morate biti svjesni da su oboje javne ličnosti s obzirom na pozicije koje obnašate. Ali evo, ja imam kolegice unutar firme koje prate sve što se govori i znao sam